I zadnje što smo spomenuli jeste to da je također Allah potpomogao samo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako nije potpomogao nikoga prije njega robom, odnosno strahom ili užasom koji je ulijevao u srce kafira, neprijatelja, čak na mjesec dana hoda. Kada bi se spremio na izbjegnicu i krenuo sa vojskom, neprijatelj bi na mjesec dana hoda osjetio rob, odnosno užas, strahotu ili veliki strah od njega i bježali su pred njim. Kao što znamo, između ostalih slučajeva spomenuli smo slučaj Benu Nadir, židova koji su iz predgrađa Medine jednostavno pobjegli i ostavili sve što su imali za sobom, pa odatle izvučen propis feja, odnosno vrste ratnog plijena koji se razlikuje od ganime, odnosno ratnog plijena koji se zaradi i zasluži borbom sa neprijateljem. I tako da i Sirija postoje ovi događaji i ovi momenti na koji ćemo nailaziti inšallahu ta'ala u našim daljim obraćanjima, kakvih je bilo, da su neprijateljske vojske bježale pred muslimanima, ne čekajući ni sukob sa njima. Allah te barek ta'ala ovaj ru'b nije dao i potpomogao nikoga prije njega od poslanika, ali ni nikoga nakon njega od njegovih sljedbenika. Jer možda neko pogrešno misli da su vojske muvahida potpomognute time do sudnjeg dana. Ne, Allah će na neki način možda, rekao je se, nulki fi kulubi ladine keferu ru'b, mi ćemo uliti strah ili užas u srcu onih koji ne vjeruju, objavljeno je zabranjeno poslanika za sebe, ali opet možda se neki strah često desi, naravno, u srcima onih koji ne vjeruju protiv vojski muvehida uvijek, ali taj tako objašnjen strah ru'b na mjesec dana hoda prije nego što je krenula vojska muslimana ka njima, to je važilo i to je, kažu učenjaci, posebno specifika samo njegovoga, sallallahu alaihi wa sallam, poslanstva.